Emisija pod pokroviteljstvom Županijsko zvono. Slušate emisiju pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u programu Radio Drave. Danas o aktualnostima govori direktor turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije Zdravko Mihevc. Gospodine Mihevc, dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan svima. Gospodine Mihevc, da li se Koprivničko-križevačka županija profilirala kao jedna od turističkih destinacija kontinentalnog turizma? Mi jesmo svakako jedna od turističkih destinacija kontinentalnog turizma, s tim da su naše želje da budemo još više profilirane, da imamo veći tržišni udjel nego što ga imamo sad. Međutim, naravno, to ne ide preko noći, treba tu puno napora, treba tu i vremena i godina, ali u svakom slučaju je Koprivničko-križevačka županija jedna od destinacija na kontinentu u koju posjećuju turisti. Što mislite da bi trebalo napraviti da se naša županija bolje profilira kao destinacija? Pa ono što je najlakše reći, a jasno je svima, treba biti turistički atraktivan. E sad, doći do turističke atraktivnosti je malo duži i teži proces, ali ono što nam prije svega fali nam turističke atrakcije i sadržaje. Koji bi privukli turiste na višednevni boravak. Mi, nažalost, za razliku od velike većine, gotovo svih turističkih zajednica, odnosno županija na području kontinentalne Hrvatske, recimo, nemamo primjerice razvijen toplički turizam, nemamo toplice, nemamo dakle takve sadržaje gdje bi ljudi dolazili na tjedan dana, na vikend i tako dalje. Mi pokušavamo, naravno, preko drugih sadržaja produžiti taj boravak, međutim, to je ono osnovno što nam nedostaje, što nas u neku ruku i razlikuje drugih županija. Ja se nadam da će se u sljedećih godina pojaviti i neki investitor koji će ulagati u takve sadržaje, a ove ostale djelatnosti koje radimo otprilike pokušavamo kao i druge turističke zajednice putem manifestacija, razvoja biciklističkih konjih staza i tako dalje privući turiste, ali nam fale dakle osnovno sadržaje koji bi, ponavljam, zadržavali turiste na duže boravku u našoj županiji. A što mi trenutno imamo, a što su turisti prihvatili kao zanimljivosti koje vrijedi posjetiti? Prije svega bi istaknuo manifestacije. Mi stvarno imamo izvrsne manifestacije od Renesansnog festivala, podrećemo Divopis, Okijade, Spravića, pa i niz drugih manifestacija od Bakine Škrinje, od Velike Martinske špranacije. Mi u našem kalendaru događaju imamo oko 120 manifestacija većih ili manjih koje se održavaju u našoj županiji. Mislim da smo tu dobri i da možemo na neki način reći da smo tu postigli određenu razinu. Osim toga, naravno, to je jedan gradski turizam, jedan poslovni turizam, jedan kulturni turizam, ovdje tu su Hlebine, tu je Naiva, tu je dakle su i biciklističke staze, sad u novije vrijeme i konjičke staze, evo to je ukratko ono što mi možemo sad turistima ponuditi. Kakvi su konkretni pokazatelji o dolasku turista koji su mjerljivi konkretnim brojkama dolazaka i noćenja? Dakle, govorit ćemo o 2014. godini, ja ću malo zaokružiti, 17.000 dolazaka je bilo prošle godine u našoj županiji, bilo je oko 36.000 noćenja. To je opet i ove godine napravljen jedan porast. Mi svake godine, mogu reći, rastemo u broju dolazaka. Koliko je taj postotak očekivanog rasta, recimo, ove godine? Ove godine, recimo, oko 5% dolazaka i oko 12% noćenja. Dakle, i svake godine rastemo i ono, ja mislim da u bilo kojoj djelatnosti ostvaruje se, bilo kojoj djelatnosti naravno se ostvaruje nekakvi povećanje da možemo u ovim vremenima kriznim biti zadovoljni. Što se tiče gradova i u našoj županiji koji nese najveći broj dolazaka i najveći broj noćenja, Đurđevac je otprilike na razini koji je bio i 2013. S tim da porasili je broj noćenja za 2%, s tim da smo mi to očekivali jer su oni u proteklim godinama ostvarili vrlo visoki rast i mi smo znali da se to neće moći iz godine u godinu ponavljati. Ta situacija, Koprivnica je jako narasla u 2014. godini sa 12% povećanja broja dolazaka i 38% noćenja. Ono što nije dobro i što nam je već na neki način duže vrijeme traje, da nam Križevci stagniraju i padaju. Tu su postoci pada 7, odnosno 8%. Međutim, evo, ova druga dva grada uspijevaju nadoknaditi
ovaj pad Križevaca, tako da sve u svemu rastemo. Odlično. Hvala vam za sada, vraćamo se nakon malo glazbe. Županijsko zvono. Županijsko zvono. U Županijskom zvonu emisiji pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije o programu Radio Drave. Danas nam o aktualnostima govori direktor Županijske turističke zajednice Zdravko Mihevc. U prvom dijelu emisije smo čuli što to Podravine i Prigorje nude turistima. Kako bismo ih privukli što više, ustanovljena je subvencija za dovoženje turističkih grupa. O čemu je konkretno riječ? Naravno, kad smo razmišljali o mjerama kojim bi privukli veći broj turista na naše područje, osim stvaranja različitih atraktivnih turističkih sadržaja, bili smo svjesni toga da ipak sve turiste na kraju trebaju dovesti turističke agencije, koje su naravno komercijalne institucije koje posluju na komercijalnom principu, gdje treba uložiti i u promociju i ostale stvari da se dovede turisti, i odlučili smo da napravimo jedan pravilnik i odosiguramo sredstva, u ovom slučaju je to 20.000 kuna za početak, koji ćemo subvencionirati dolazak turista na naše područje. Napravili smo dvije kategorije, dakle za odrasle i za djecu, i uvjeti su sljedeći.
ako je potrošnja minimalno 80 kuna i koriste se najmanje dvije usluge, subvencionirat će se sa 25 kuna svaki odrasli turist. Ako je potrošnja, a za djecu je to potrošnja minimalno 60 kuna i onda je subvencija 15 kuna po djetetu. Uh-huh. Dakle, moraju biti dvije usluge na području županije, a kandidirati se mogu sve turističke agencije s područja Republike Hrvatske. Mi smo, kao što sam rekao, za to u planu rezervirali 20.000 kuna i nadamo se da neće biti dovoljno, što će biti pokazatelj da smo uspjeli, da interes agencija postoji, da su ugovorili dovoljan broj dolazaka, da ta sredstva budu nedovoljna i onda ćemo ih u rebalansu povećati. Uh-huh. Potiče se ne samo dolazak, već i potrošnja turista. Da, kao što sam rekao, govorimo o minimalnim potrošnjama za djecu 60 kuna, uh-huh, za odrasle 80 kuna i govorimo o uslugama koje se moraju ostvariti na području županije, jer mi smo imali do sad slučajeva da pojedine grupe prolaze praktički kroz našu županiju, pogledaju nešto, međutim stvarni trošak i utrošak imaju na području drugih županija. Ovdje na taj način to uvjetujemo. Dakle, i broj usluga i iznose koji mora biti minimalni, i nadamo se da, pošto smo to objavili na našim web stranicama i preko lokalnih turističkih zajednica, mm-hmm, postoji tekst javnog poziva i obrasci za prijavu, da će se vrlo brzo pokazati prvi efekti toga. Vidjet ćemo, naravno, reagirat ćemo u slučaju da vidimo, pravilnik se može mijenjati ako je potrebno prilagođavati stvarne situacije. Evo, s tim smo počeli i nadamo se već vrlo brzo i prvim rezultatima. Što znači to vrlo brzo? Pa vrlo brzo znači, pazite, mi smo praktički prije nekoliko dana, recimo prije, uh-huh, 15 dana otprilike to objavili. Bit će uskoro, kroz par mjeseci, kraj školske, uh-huh, godine, to jako računamo na to razdoblje. I nadam se, evo, danas sad je prvi travanj, kad govorimo vrlo brzo, recimo u 6. mjesecu, da bi se već bi mogli prve rezultate. Koja je razlika između turističkih grupa odraslih i učenika? Pa prije svega treba naglasiti da su oni drukčiji potrošači, drukčije usluge traže, drukčije i profil, naime, i za same agencije drukčije raditi sa odraslima, mm-hmm, i sa školama koje su velike firme, velike institucije, znamo da postoji tradicija školskih izleta i tako dalje. Zato smo napravili tu razliku jer mislimo da su odrasli veći potrošači, jel? Pa smo podigli tu razinu na 80 kuna minimalno, za razliku od 60 kuna kod djece, i sami pristup agencijama, naravno i cijeli marketing je drukčiji i tako dalje nego za odrasle. Jedna od turističkih ponuda naše kraje jesu i konjičke staze, o njima smo pričali u prvom bloku. Upravo je prošlog četvrtka bila prva godišnjica njihovog otvaranja. Kakvi su prvi rezultati i kakve su perspektive? To je mlada konjička staza, znači, rekli ste sami, godinu dana stara. Ja bih napomenuo da je to prva turistička konjička staza koja je otvorena u Hrvatskoj. Dugačka je oko 300 km, obuhvaća cijelu županiju, dakle i križevačko, đurđevačko i koprivničko područje. Vezana je i na bjelovarsku konjičku stazu. Mi smo ovu godinu, da tako kažem, utrošili ili investirali i u marketing i objavljivanje na web stranicama i označavanje, znači, one fizičke poslove koji su se trebali na stazi obaviti, i isto tako na rad sa agencijama. Mi očekujemo da će se ove godine prvi plodovi toga rada pokazati, mm-hmm, pogotovo stoga jer smo na inicijativu iz Slovenije, odnosno Austrije, trebali bi imati ovih dana jedan sastanak u Beču, javili su se nama iz zajednice općina Slovenije i Instituta za turizam iz Beča, koji su zainteresirani da se naša konjička staza objedini sa slovenskim konjičkim stazima i austrijskim, što bi u stvari onda davalo neslučajne mogućnosti za razvoj naše konjičke staze, za povećanje turističkog prometa, jer naravno onda bi i marketing i prodaja i sve ostalo išlo zajedno sa ove dvije druge države, ali se sigurno pokazao kao pravi korak da mi prvo ustanovimo ovu stazu, da imamo nešto donijeti u miraz i da možemo onda o tome razgovarati. Županijsko zvono. Pusti neka svjetlost teče iz lica nam i laži sve. Mreža bačena na oči sakrila je slike te.
poput pjeska, rasuti smo ostali i vjetrom nošeni kroz godine duge povijesti. Skriven u kutu bola, opijan se riječima što čitaju mi suze i govore nam šapatom. Poput pjeska rasuti smo ostali i vjetrom nošeni kroz godine duge povijesti. Hey! Sa plana Boga pala si, i anđelu si krala mir. Kao kiša rasula kapi sve, u pekar skuplja tvoje riječi i pogled i tvoj prah. Županijsko zvono. I dalje slušate Županijsko zvono, emisiju pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u programu Radio Drave. Danas nam o aktualnostima govori direktor turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije Zdravko Mihevc. Gospodine Mihevc, Podravsko more ili Šoderica, lani je počela njena revitalizacija. Kakvi su planovi za ovu i naredne godine? Ba, osnovni plan je u stvari da budemo bolji nego prošle godine. Ono što smo i na sastancima do sada razgovarali, ne smije nam se dogoditi da ono razine koje smo prošle godine postigli i složit ćete se sigurno s menom i ponovo omogućili ljudima da dođu na Šodericu i da uživaju na njoj. Dakle, moramo napraviti još korak više. Planovi su prije svega podizanje uopće stanja na Šodericu u smislu infrastrukture, u smislu svega onoga što je na neki način servis svima posjetiteljima, i s turističkog aspekta radi se naravno o sadržajima koji će privući ljude na Šodericu, jer mi bi htjeli da se stvori ono idemo na Šodericu, tamo se nešto događa, da ljudi se ponovo vrate na Šodericu. Prošle godine mislim da smo dosta dobro u tome uspjeli, ove godine ćemo naravno na tome nastojati i dalje, naravno u suradnji sa općinom Legrad, u suradnji sa Udrugom za sportsku rekreaciju podravskih studenata, a i sa svima drugima koji su zainteresirani da dođu na Šodericu i da naprave neki posao u bilo kom to smislu. I rekli smo je da molimo ih svi oni koji imaju kakvu ideju s kojim bi se mogli upotpuniti sadržaj na Šodericu da se jave u turističku zajednicu županije ili u općinu Legrad, da o tome porazgovaramo. Naravno, pripremamo različite, znači Šodarica će ići i ove godine. To je krajem 7. mjeseca. Da, studenti na tome vredno rade. Moramo uznastojati dalje na problemu rješavanja kampa, jer to moramo,
to su i stvari koje su izvan velim turističke nadležnosti, pitanje vlasništva i tako dalje, koje se nadam se da će se uspješno riješiti. Ono što nam je velika želja da neko otvori restoran na Šoderici, jer to je ono što nam nedostaje i naravno niz drugih stvari. Ali u svakom slučaju radit ćemo na tome da budemo bolji nego prošle godine. U ovo preduskrsno vrijeme ponovno nam u prvi plan dolazi projekt Pisanica od srca. Kokošinjac s velikim jajima oslikanim u maniri naivnog slikarstva više nije u centru Koprivnice jer su jaja otišla na svoje odredište diljem svijeta, kamo sve. Ove godine su otišli u Njemačku, u Konstancu, u Mađarsku, u Pećuh. Danas popodne će biti jedna postavljanje u letenju u Mađarskoj. Jučer smo na Svetom duhu u Zagrebu postavili jednu, prekjučer u Sračnicu. Jedno smo su naši umjetnici oslikavali ispred galerije naivne umjetnosti u Tkalčićevoj ulici u Zagrebu. Evo to je ukratko, mislim da nisam ništa zaboravio. I naravno sve one pisanice koje su 60-ak pisanica koje smo prošli godina napravili, većina njih se nalazi na javnim površinama, nedavno smo mogli vidjeti, a i na internetu i u medijima da je na Frejungu u Beću postavljena pisanica i tako dalje. Ali ove godine su bile te aktivnosti oko pisanice i mi smo zadovoljni sa ovim godišnjim učinkom i sa prometnim efektom koji smo ostvarili. Uz Pisanicu od srca veže se još jedan projekt, Uzmena košarica. Prošle subete su bile izložene u centru Koprivnice. Tko ih je sve donio i što taj projekt znači? Mi smo prije svega htjeli, to je nadogradnja naravno Pisanice od srca, htjeli sa najmlađim, sa djecom, sa najmlađom populacijom da i kroz ovaj vid putem Pisanice od srca se očuva tradicija oslikavanja pisanica. Ove godine su nam se odazvali 8 vrtića i 13 škola i ovom prilikom zahvaljujem svima tetama, učiteljicama, svim zaposlenicima u tim ustanovama koji su s nama surađivali i ove godine. Oni su, dakle, pokazali građanima Koprivnice svoje radove. Povjerenstvo je izabralo najbolje, najljepše. Dobro. Iako su naravno svi lijepi. Nešto je i prodano, ostvareni su određeni prihodi koji će biti dani u dobrotvorne svrhe za odjel pedijatrije ovdje u bolnici. Mi ćemo Kada ćete proglasiti najbolje i kako ćete ih nagraditi? Mi ćemo ovih dana, kad budemo organizacije bude moguće da biće napravljen prijem kod župana, pa će se tamo proglasiti i najbolji radovi, objavit će se koliko je novaca skupljeno, tako da cijela ta aktivnost onda završi. Hvala vam na gostovanju u emisiji Županijsko zvono, naše vrijeme je isteklo. Hvala lijepo i vama. Slušali ste Županijsko zvono, emisiju pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije u programu Radio Drave, u kojoj nam je o aktualnostima govorio direktor turističke zajednice Koprivničko-križevačke Zdravko Mihevc. Emisiju je tehnički realizirao Bojan Horvat. Rad Koprivničko-križevačke županije možete pratiti i na webu www.kck.com.